Hrvatska je danas u dubokoj gospodarskoj i socijalnoj krizi i ustavne promjene nećete riješiti ništa. To što je neko dobio Nobelovu nagradu za ustavnu ekonomiju, to je jedna od marginalnih ekonomskih škola koja neće riješiti probleme u Hrvatskoj, niti će nahraniti ljude, niti će otvoriti nove poslove. Obmanjujete li vi, gospođo Grabar-Kitarović, javnost sa svojim programom Bolja Hrvatska? Kako mislite nahraniti ljude? Apsolutno ne. Ono što ste spomenuli, dakle sazivanje sjednice vlade, to sam vidjela dok sam bila ministrica vanjskih poslova i europskih integracija. Sazvana je sjednica vlade na inicijativu tadašnjeg predsjednika dva puta. Vrlo se ozbiljno razgovaralo o problemima u Hrvatskoj, prvenstveno gospodarskim problemima. Osim što bi sazvali zajedničku sjednicu vlade, kojim instrumentima mislite dovesti do tog zaokreta? Inicijative, otvaranje pitanja, pozivanje i prozivanje vlade na odgovornost, otvaranje pitanja koja su bitna za ovu državu i naravno davanjem inicijativa, jedan aktivan pristup koji bi uključivo isto tako i sazivanje konferencija. Hvala vam lijepa.